upravo u pismu najviše optužujete Sefera Halilovića, načelnika glavnog štaba, kao i ostale kadrove i sam rad glavnog štaba armije BiH. Pa jeste, gledajte, Sefer Halilović od kad je došao na čelo, da tako kažem, glavnog štaba, praktično nije učinio ništa, a nakon njegovog dolaska mi trpimo samo i isključivo neuspjehe. Nijednog vojnog uspjeha Sefer Halilović kao vojskovođa nema, a učinio je sve da politički iznutra odradi vojsku, tako da je on stvorio jednu vrstu bosanske jugoslavenske narodne armije koja je ideološko i po strukturi potpuno naslonjena na JNA. Naš koncept je bio drugačiji, da se naslanjamo više na koncept NATO pakta i ono što je upotrijebila već Hrvatska. S druge strane, Sefer Halilović nije ništa učinio za deblokadu Sarajeva, dapače, učinio je sve da se Sarajevo ne deblokira. Treće, Sefer Halilović je čovjek koji patološki ne podnosi hrvatski narod i direktno je učestvovao u provociranju sukoba sa hrvatskim narodom, tako da nas je doveo u vrlo tešku političku situaciju jer je vršio politički pritisak zagovarajući unitarnu državu Bosnu i Hercegovinu, nekakvu vrstu građanske države koja... Međutim, htio sam, kad je gospodin Halilović načeo teme o kojim nisam mislio govoriti, želim se predstaviti. Ja sam Ilija Vincetić i prije nego što sam postao načelnik uprave rodova kopnene vojske u glavnom stožeru HVO-a, bio sam načelnik stožera 106. brigade HVO-a u Orašju, a nakon toga načelnik stožera operativne zone Bosanska Posavina i ujedno zamjenik zapovjednika. I jedan sam od ljudi koji nije sudjelovao u sukobu sa muslimanima i izravno sam donosio odluke i u 3 navrata sam zabranio da dođe do tog sukoba na prostoru gdje sam ja donosio odluke. Ako sad govorimo o tom sukobu, zamolio bi gospodina Halilovića kao poznavatelja situacije da mi kaže koji je bio interes zapovjedništva armije Bosne i Hercegovine da naloži muslimanima u Orašju u 3 navrata da pokušaju oružanu pobunu protiv višestruko jačeg HVO-a, gdje je ishod, da sam dozvolio taj sukob, ishod je bio jednoznačan. U sva 3 slučaja. Ja sam mjerama prevencije spriječio to. Ovdje se iznosi teza o pokojnom predsjedniku Tuđmanu kao čovjeku koji je u najmanju ruku planirao te sukobe. Evo, ja sam ovdje svjedok da to nije tako. Svjedok sam i da gospodin Mesić laže, jer sam izravno razgovarao i s njim više puta, posebno na tu temu. Ako ćemo i dalje, nisu svi blagonaklono gledali na to što ja nisam dopustio sukob. Bilo je i onih kojima se to nije sviđalo. Kao što je vjerojatno bilo i među muslimanima. Međutim, činjenica da sam ja nakon toga, što sam u više navrata to vrlo jasno uradio, ne samo ostao na dužnosti, nego i išao na više dužnosti. A eto, kaže, pokojni predsjednik Tuđman je bio svemoćan, on je to mogao rješavati na vrlo jednostavan način. I još jedna stvar koja je vjerovatno bitna. Ja sam u najžešćem jeku sukoba armije BiH i HVO-a isprovociran od jednog novinara dao intervju, novinar se zove Andrija Tunić, a intervju je objavljen u Vjesniku na 2 stranice. Kad sam rekao da ja neću dopustiti sukoba na teritoriju na kome ja donosim odluke, on me izravno pitao, a što će na to reći Tuđman i Boban? Moj odgovor koji je objavljen u Vjesniku je bio: ne zanima me što će reći ni Tuđman ni Boban, ja nisam ni Tuđmanov ni Bobanov vojnik, ja sam vojnik hrvatskog naroda. I evo me, nakon svega toga, živa i zdrava, ovdje u studiju, kao svjedoka, ponosnoga pripadnika hrvatskog naroda, Hrvatskog vijeća obrane i ponosnog na sve ono što sam učinio za vrijeme rata. Kažete, govorite predsjednik Tuđman. Koga ste vi u to vrijeme smatrali svojim predsjednikom? Franju Tuđmana ili Aliju Izetbegovića? Alija Izetbegović je sam rekao da nije moj predsjednik. On je sam rekao, pazite, mi smo u Posavini napadnuti 3.3.1992. godine u Bosanskom Brodu.
Nakon toga smo imali Dakle, jednu smatrali ste predsjednika Hrvatske, druge države, pred svojim predsjednikom. Dopustite, nisam ja govorio o tome da se ja njega smatram predsjednikom. Ja sam odgovorio na insinuaciju gospodina Halilovića da je Tuđman planirao, odobravao i poticao taj sukob. Dakle, mi smo imali početak agresije 3.3.1992. godine. Nakon toga smo imali vrlo krvav, brutalan sukob u kontinuitetu. Predsjednik Izetbegović, pokojni, o kome ja ne želim reći ništa lošega, je izjavio da to nije njegov sukob. U vrijeme dok smo mi ginuli, oprostite još samo par rečenica, sve vrijeme sukoba u Ilici 101 se nalazi logistička baza drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine. Na Bukovačkoj cesti u kući Muhameda Zulića, časnog, ja mislim da je pokojni Muhameda Zulića, mog nekadašnjeg dobrog prijatelja, nalazi se krizni štab Bihaćke krajine na čelu sa Muhamedom Čelikovićem. I Hrvati vrlo zdušno, i ja između njih, pomažemo na sve moguće načine. Dakle, o čemu mi pričamo ovdje? Tko bude. I sad ću ja pročitati dijelove iz toga, recimo. Šreder tvrdi da je još vrlo rano, u jesen 1992. godine, muslimansko vodstvo u Sarajevu donijelo strategijsku odluku o pokretanju rata protiv Hrvata. Zato što su oni bili slabiji od Srba. Mi smo to znali. Mi ovdje nismo bili toliko bedasti. Znali smo da pripremaju, da su odlučili napast Hrvate, jer bi se inače raspala bi im se vojska, da protiv Srba nisu poduzeli ni jednu relevantnu akciju, a nešto što su poduzeli su doživjeli katastrofu, jer su Srbi imali toliko špijuna u njihovim redovima da su znali kud će im vojnik proći, a ne nešto drugo, i onda su rekli idemo na Hrvate. Na Hrvate. To ne piše Praljak, to Praljak govori, ali to se baš njega i ne sluša, jer on će biti. Osim toga, cilj je bio preseliti muslimanske izbjeglice iz istočne Bosne i Posavine u Lašvansku dolinu i preuzeti kontrolu nad tvornicama za proizvodnju oružja u Busovači, Vitezu, Novom Travniku, koji su bili u rukama Hrvata. I general Sefer Halilović, prvi načelnik glavnog stožera armije Bosne i Hercegovine, u svojoj knjigi Lukava strategija, pisao istoj politici. Glavni je cilj te strategije bio osvojiti vojno-proizvodna postrojenja Goraždu, Konicu, Bugojnu i Novom Travniku. Posljednje 3 tvornice bile su u rukama HVO. Mi smo izgubili tvornicu i u Konjicu, koju smo mi i osvojili i imali. Cijela se priča poslije nastavila velikom ofanzivom 1993. godine, Neretva 93, gdje je cilj bio izići na more. Doće to na svoje. Da su tada uspjeli proći cijelu tu priču, bili bi u Pločama i uzeli bi do Neuma, a ostatak bi dali Srbima i dogovorili se o državi koju bi oni onda podijelili. Pritom, da smo izgubili Uskoplje, gdje sam ja otišao, tada kad sam došao, gdje sam smatrao da je strategijski najvažnije, pao bi. Rama bi pala i naše bi crte bile ispod Tomislavgrada, Posušja i Širokog Brijega. Ali ne Mostara. Padom cijelog tog dijela, tu gore sa Vrdi, mi više lijevu, desnu obalu Neretve ne bi zadržali. I ostvario bi se onaj plan koji je Izetbegović nudio Franji Tuđmanu, Zapadna Hercegovina, što u prijevodu glasi Tomislavgrad, Posušje, Široki Brijeg, Čitluk, Ljubuški, Grude. Ne i Livno. Ne i Livno. Nisu bili dovoljno jaki, nisu bili dovoljno. Spominjete svojevrsno postojanje političke niti u radu glavnog zapovjedništva armije BiH. Danas ste u pismu i javno rekli da postoji određeni kadrovi u sastavu armije BiH koji i dalje potpiruju hrvatsko-muslimanske sukobe. Kako to i zašto? Pa gledajte, moja prva konverzacija sa načelnikom štaba je bila takva, ja sada mogu otvoreno da govorim o tome, da mi je on rekao ništa se ti ne brini Armine, to je bilo na Igmanu, prvo ćemo mi da se obračunamo sa četnicima, onda sa ustašama. To je jedna koncepcija koju ja nikako nisam mogao da prihvatim i od tada mi nemamo baš pravi odnos. Ja sam direktno primam naređenja direktno od predsjedništva Alije Izetbegovića, a Sefer Halilović spada u onaj rang oficira bivše JNA koji su genetski kodirani da više vrze Hrvate nego Srbe. Tu je ključ nekakvi te političke ekvidistance koje zagovara vojni vrh i glavni štab i koje je mnogo štete nanio u pregovorima Alije Izetbegovića i u Ženevi i sada u Njujorku, jer je stvarao lažnu iluziju da se silom, da mi možemo vojno do kraja dobiti ovaj rat i
malte ne samo osloboditi Sarajevo, nego i ući u Banja Luku. Gdje su oni kadrovi koji su praktično počeli organizaciju muslimanske obrane u vidu Patriotske lige i ostale organizacija? Ti kadrovi se u zadnje vrijeme masovno hapse, progone, čine se razna podmetanja tim ljudima i na scenu stupaju neki ljudi iz vremena kada smo se borili jedni protiv drugih. Ja recimo kada govorimo o Tuzlanskom korpusu, većina tih kadrova u Tuzlanskom korpusu je učestvovala u napadima na Slavoniju, a i na moj grad Bosanski Brod. Među njima ima i ljudi koji su dobili najviša odlikovanja i ordenje Jugoslavenske narodne armije za zasluge za narod u onoj bivšoj Jugoslaviji još prošle godine. Ostaje zagonetno i vaše uhićenje u Tuzli. Nema tu ništa zagonetno. Sefer Halilović je izdao naređenje za moje hapšenje u Tuzli, znajući za moj stav o slučaju Nešada Šabića i slučaja pada Cerske. Ja sam tamo otišao zajedno sa Vehbijom Karićem da vidim šta se zapravo desilo, jer je on izdao naređenje da se uhapsi Nešad Šabić, zapovjednik Podrinske muslimanske brigade. Mi smo tamo otišli, čovjek se bio potpuno opkolio, jer je on rekao da se protiv njega, za njega specijalno formira i prijeki sud. Dakle, trebalo je nekoga u to vrijeme kada je sva svjetska javnost govorila o pokolju u Cerskoj, o padu Cerske, trebalo je nekoga naći i optužiti zašto je Cerska pala, jer nijedno naređenje nije dato da se ide u otvaranje koridora prema Cerskoj, čak ni u trenutku kad smo bili samo 2 km od Cerske. Jednostavno prevladalo je mišljenje da ne treba to odrađivati, jer bi onda, kako su govorili u drugom korpusu, naši borci napustili teritoriju Cerske zajedno sa narodom koji bi se evakuirao. Ja sam govorio da i to bolje nego da ih pokolju. Narod je poklan, pobijen, Cerska je popaljena, a oni su htjeli da za to odgovara Nešad Šabić. Ja sam se tome usprotivio i rekao sam da ću tražiti odgovornost glavnog štaba i štaba drugog korpusa. Došlo je do verbalnih prepirki i onda do naloga njegovog, naredbe njegove za moje uhićenje. Što je i napravljeno, to je bio jedan spektakularan događaj.